Dobro večer svima. Meni je izuzetno zadovoljstvo biti u društvu ovih prekrasnih ljudi koji svaki sa svojim angažmanom doprinose da ovaj svijet bude bolje i ljepše mjesto za život. Dakle, priča počinje 1992. dok sam još imao malo kose i dok se rodio moj sin Filip i tu ga držim u naručju. Dijete s Downovim sindromom. Downov sindrom je, tko ne zna, kromosom viška na 21. paru kromosoma. U to doba još su nekim bolnicama predlagali roditeljima da dijete ostave u bolnici i da zaborave da su ga rodili. Mi smo imali sreću da nam nisu ništa rekli. Međutim, Filip je imao i srčanu grešku i prvih nekoliko godina života mi smo se suočavali općenito sa cijelom tom situacijom, sa bolešću djeteta i sa načinom da se uopće dođe u mogućnost da dijete prođe operaciju i da dalje može normalno živjeti i rasti. I tako smo uglavnom ostavljeni bili sami sebi od onih koji su nam trebali pružati pomoć i podršku u sustavu. Oni su uglavnom nam govorili pogrešne informacije i nisu ništa poduzimali. Jednostavno smo tako u vrludanju i traženju pronalazili razne prvo forume, a onda pojavom Facebooka i jačanjem društvenih mreža negdje tijekom 2011. godine je osnovana Facebook grupa Pomozimo djeci sa invaliditetom, u kojem je okupljeno nekoliko roditelja u želji da nađu prostor samo pomoći, podrške, utjehe, da podijele savjete, ohrabre se. I to je bilo u biti pokretač ove grupe i grupa je tijekom vremena jačala. Međutim, kako je grupa jačala, kako je bio sve veći broj članova grupe, većina problema koji su se pojavili smo shvatili da se ne mogu riješiti nikako drugačije nego mijenjanjem raznih propisa i djelovanjem prema sustavu da taj propis se promijene. I tako je prva skupina naših roditelja u svibnju 2012. godine bila na razgovoru u ministarstvu tada novoformiranom socijalne politike i mladih i pokušali su tadašnjim tamo zaposlenima i ministrici predati zahtjeve i dogovoriti neke stvari i konkretne akcije koje bi pomogle i promijenile određene zakonske nelogičnosti i kontradiktornosti. Međutim, nakon toga nitko nije ništa od nadležnih, kako inače biva, ništa poduzeo. I onda smo 14.12.2012. organizirali prosvjed na Markovom trgu u Zagrebu, u Dubrovniku i u Splitu. I na tom prosvjedu smo uručili naše zahtjeve i nakon toga je bio prvi sastanak u siječnju 2013. godine. Ovdje se vidi u jednoj pivnici Medvedgrad kako se pripremamo za sastanak sa tri ministarstva, gdje smo ponovno im izložili, jer oni naravno ta dva mjeseca nisu ono što smo im dali u 12. mjesecu ništa pročitali. Međutim, ni nakon tog sastanka se puno nije događalo, pa smo u svibnju 2013. organizirali ponovno prosvjede u našim poznatim žutim majicama. Opet smo u Splitu, u Zagrebu, u Dubrovniku i u Varaždinu. I pomalo dobijamo prostor u medijima gdje vidimo da jedan od naših zahtjeva kojim smo upozorili na kontradiktornost da mala djeca koja dobijaju kisik moraju roditelji plaćati i PDV na kisik. Između svih kontradiktornosti ovo je jedna od recimo najbanalnijih, ali sustav nije imao toliko ni volje ni u tom trenutku da i tu banalnost koja državi bi koštala nešto jako malo izmijeni. Pa smo ponovno organizirali prosvjed u siječnju 2014. na Markovom trgu. I tada se na neki način počinju stvari mijenjati.
i dolazi do, recimo, promjene zakona o socijalnoj skrbi, gdje su djeca koja su bila dulje od 4 sata u školi, gubila polovinu invalidnine nakon naše inicijative i našeg pritiska, recimo, to je ukinuto. Ukinuto je ne samo PDV na kisik, nego je sad kisik potpuno besplatan za djecu, kao i za sve nas ostale. Dosta važna stvar dolazi u rujnu 2014. kada nastaju veliki problemi oko pomoćnika u nastavi i udruga Bubamara iz Vinkovaca organizira prosvjed koji smo mi podržali i priključili se. I tada u rujnu 2014. godine smo na razgovoru u Ministarstvu znanosti, obrazovanja i sporta i dogovoreno je konačno da pravilnik o odgoju i obrazovanju djece s teškoćama u razvoju konačno nakon 1991. iziđe drugi pravilnik koji bi bio prilagođen novim i modernim spoznajama i vremenima. I ovo je nakon sastanka, evo nažalost, ova gospođa u sredini, plava Belinda Dobrec, više nije među nama, ona je umrla od karcinoma, a ovo je mali Mato, sin od Ane, koji sad ide u predškolski odgoj u Sisku. Slijedi tijekom 2015. godine opet sljedeća akcija oko vraćanja doplatka za djecu osobama s invaliditetom koji su taj doplatak izgubili navršenjem 27 godina samo zato što nisu podnijeli zahtjev prije 1.1.2002. godine. I zahvaljujući medijskom pritisku i stalnim akcijama i novinama, 15.5.2015. godine dogovaramo sa tadašnjim predstavnicima vlade i ministarstava da se taj zakon izmijeni i da se, znači, svima osobama s invaliditetom koji su stekli invaliditet prije 15. godine ili tijekom školovanja prizna povećani dječji doplatak dok god ta invalidnost traje. Što možda ovako zvuči apsurdno, ali mi smo država apsurda, a ipak 830 kuna, 1100 osoba jako puno znači. I to je bio u biti naš najveći uspjeh i pokazatelj da jedna virtualna, neformalna skupina okupljena isključivo u virtualnom prostoru koja izlazi na ulice može čak i zakone mijenjati u Saboru. Evo, to je gostovanje. I dalje onda dolazimo do nagrade Ponos Hrvatske, gdje su ljudi koji to predlažu prepoznali sav taj naš angažman, jer smo uspjeli tijekom ovih, znači, 4 godine izmijeniti oko 10 zakonskih propisa, pravilnika i svega ostalog. Sve u cilju upravo integracije djece s teškoćama u razvoju i osoba s invaliditetom u svakodnevni život i poboljšanje njihovih uvjeta života. I ovo je sad naš radni tim na dodjeli priznanja. No, tu naš posao nije završio, jer imamo još puno, puno stvari koje nisu riješene, pa smo bili prije tjedan i više dana kod gospođe Strenja Linić, koja je predsjednica Saborskog odbora za zdravstvo i socijalnu skrb, i iznijeli smo joj cijeli niz problema. Recimo, jedan od gorućih problema je dugotrajno čekanje na vještačenje koje trenutno u Hrvatskoj preko 37.000 osoba, to je skoro 1% populacije, čeka i dulje od godinu dana da bi ih izvještačili, da bi im priznali određena prava. E sad, pitanje je da li se taj angažman isplati. Mislim da se isplati. Da se isplati jako puno. I svima koji imaju neke probleme za koje misle da su nerješivi, danas postoji cijeli niz alata s kojima oni te probleme mogu riješiti.
Jer kako smo mi sve ovo postigli i kako smo postigli da je moj sin ovako pusu mi daje? Prije svega smo artikulirali potrebe članova skupine, koje smo obličili u zahtjeve, a obzirom na to da je trenutno 6000 članova u toj Facebook grupi, bilo je lako indicirati i prepoznati koji su problemi i obličiti ih. Imali smo podršku medija i javnosti koja je omogućila da naši zahtjevi dopru izvan još uvijek relativno ograničenog prostora Facebooka. Dobro smo formulirali pravila funkcioniranja tima koji predstavlja Facebook grupu i s kojima uspijevamo funkcionirati i vršiti komunikaciju i pritisak prema van. I zato što smo usmjereni prema rješavanju problema najranjivijih skupina ovoga društva i uspjeli smo prilično kaotičnost virtualnog prostora uobličiti u jasne i razumljive ciljeve, našim primjerom pokazali smo ogromne mogućnosti novih načina komunikacija s kojim se otvara veliki prostor građanskog aktivizma i međusobnog povezivanja te utjecaja na donositelje odluka. I na kraju iz ovog kratkog izlaganja ponovno bih rekao da se aktivizam isplati i svakome bi preporučio da se pokrene ako imaju neke probleme i da pokušaju i na ovakav način te probleme artikulirati i rješavati i na taj način doprinijeti da ova zajednica postane bolje mjesto za život. Evo, hvala lijepa.